Hercegovina uvijek ima prave sevdalije. Valjda klima inspirativno djeluje na stvaralačke porive. Večeras iz podružnice Instituta Sevdaha iz Mostara dolazi nam Elmedin Balalić, zvani Titi. Donosi lijepu pjesmu autora teksta Nijaza Alispahića iz Tuzle i autora muzike iz Mostara Ferida Mujkića. A lijep je i naslov pjesme Kuću s mrakom, ako dragoj neću. Elmedin Balalić, Titi iz Mostara i naravno bosansko-hercegovački Sevdah. Ako dragoj neću, idem dragoj njezinim sokako, idem dragoj njezinim sokako. Mahrami nosim prsten, na njem sijalem kamen, zaprosit ću svoje zlato. Zasijaće,